Predstava Tena, kronika raspada jedne ljepote, nastala prema tekstu Josipa Kozarca u dramatizaciji Borislava Vujčića i režiji Dražena Ferenčine, premijerno je izvedena u Gradskom kazalištu Joza Ivakić u Vinkovcima. Riječ je o koprodukciji Vinkovačkog kazališta, kazališta Gavela, Ludens teatra iz Koprivnice i Centra za cjeloživotno učenje i kulturu Bjelovar. A duša se ne može oprati u ovim tvojim sapunima i šamponima. Matea Marušić zasjala je u ulozi Tene na daskama koje život znače Vinkovačkog gradskog kazališta, donjevši na svoj način jednu od glavnih slavonskih heroina, proizašlo iz pera domaćeg zavičajnika Josipa Kozarca kroz dramatizaciju Borisa Vujčića. Predstava daje pogled na intimnu tragediju mlade djevojke koja ide protiv patrijarhalnih, konzervativnih, tradicionalnih vrijednosti i pušta da ju kroz život vode srce i emocija, a pritome misli svojom glavom. Parirajući joj na sceni, jedan od njezinih partnera bio je i Vladimir Andrić, glumeći lik Joze, priprostog seoskog momka. Imamo kvalitetnu predstavu, imamo kvalitetan ansambl, jako se dobro radilo. Velika je to koprodukcija, tu se udjeluje 5 kazališta i ponosni smo što smo evo ipak nakon 100 dana uspjeli to izgurati i dotjerati evo, do kraja i doći do te naše svečane premijere. Pripovijest Tena slovi kao jedna od najpoznatijih i najuspješnijih književnih djela u kojemu je književnik preko lika lijepe slavonske djevojke Tene i njezine sudbine dao kritiku Slavonije i način života te razmišljanja Slavonaca u ono doba kao i raspad tradicionalnog sela u Slavoniji na moralnom i materijalnom planu. Filip Šovagović u ulozi Teninog oca uprizorio je arhetipsku očinsku figuru ovih prostora, dodavši predstavi melankolični prizvuk kao kontrast humoru koji se provlači kroz cijelu predstavu. Baš se dogodila ta jedna nekako, mi koji smo kao stalno zapravo u istom ansamblu i to već ono dugi niz godina, nama to baš ono pogotovo paše. Znači to kao neka nova energija, novi susreti, upoznaješ nove ljude, zapravo nemaš vremena da se pokažeš kao tom nekom svom pravom svjetlu, ne? I jako je bilo lijepo raditi. Vrijeme je ovo raznih sloboda i svatko je tumači na svoj način, ugrožavajući ili ne one druge. Zato Tena u ovom vremenu dobiva još jednu dodatnu dimenziju koja se itekako da iščitati iz predstave, riječi su redatelja Dražena Ferenčine. Moram priznati da nam je tu jako puno Josip Kozarac pomogao, jer se radi o piscu koji je zapravo prilično bio subverzivan. Znamo da se komad piše negdje krajem 19. stoljeća. Izuzetno zapravo hrabro, feministički, brani svoj glavni lik. Ovaj kazališni komad koprodukcija je Vinkovačkog kazališta, Gradskog dramskog kazališta Gavela Zagreb, Ludens teatra Koprivnica i Centra za cjeloživotno učenje i kulturu Bjelovar. Nama je važno kao ustanovi zato što Bjelovar je obnovio svoj dom kulture, imamo novi kazališni prostor i evo ovo će biti prva premijera koju mi kao javna ustanova o kulturu dovodimo u Bjelovar. Moram zapravo prvo istaknuti da mi sa Vinkovačkim kazalištem jako dobro surađujemo već dugi niz godina. Nekako smo gospodin Zenko i ja u isto vrijeme došli u Vinkovačko kazalište, ja u Požeško i zapravo sam vrlo sretna što evo ta naša dobra već sad suradnja je rezultirala i ovom zajedničkom koprodukcijom. Atena je dugo klijala u Gradskom kazalištu Joza Ivakić Vinkovci, nositelju koprodukcije, i puno je toga trebalo posložiti da bi se došlo do ove konačne situacije, istaknuo je ravnatelj Zdenko Rečić. Šta reći, Tena, ajmo reći zaokružen mali ciklus uz ove sve ostale popratne predstave. Ali ove tri predstave i Tena večerašnja su sigurno ono što mene kao ravnatelja veseli. Vrzino kolo, Štajga, Tena. To su naše najvinkovačkije predstave. Uz Mateju Marušić u predstavi glume još Filip Šovagović, Ivan Grčić, Davor Svedružić, Vedran Dakić, Vladimir Andrić, Selena Andrić, Martina Stjepanović, Areta Čurković, Ivica Lučić i Zorko Bagić. I na kraju dnevnika ostaje još podsjetnik na najvažnije vijesti dana.
Unatoč padu broja novooboljelih uoči božićnih i novogodišnjih blagdana, predsjednik vlade Andrej Plenković građane je pozvao na oprez kako se zaraza ne bi širila na obiteljskim okupljanjima. Rezime ovogodišnjih i najava aktivnosti za iduću godinu bile su glavne teme posljednjeg ovogodišnjeg kolegija vinkovačkog gradonačelnika i suradnika. S ciljem nastavka uspješne suradnje i mogućnosti obrazovanja mladih, vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić potpisao je sporazume o suradnji s dvijema visokoškolskim obrazovnim ustanovama. Donirano je 15 peći i ogrjev za zimu za 50 obitelji s područja Vukovara. Jedno od najpoznatijih i najuspjelijih književnih djela postavljeno je na daske koje život znače. Tena, kronika raspada jedne ljepote, doživjela je premijerno izdanje u Vinkovačkom gradskom kazalištu.